Dobro večer svima. Dobrodošli na predstavljanje knjige 10 dana u travnju Borisa Rašeta i Gorana Gavranovića. Evo ovako ćemo malo neformalno, iako izgledamo vrlo službeno i vrlo ozbiljno, a u principu smo dosta neozbiljni, iako je tema ozbiljna, pa ćemo evo započeti jedan razgovor. Moje ime je Hrvoje Klasić, ja sam povjesničar po struci. Bavim se ovom temom, međutim, evo, moram priznat da mi je stvarno, osjećao sam se pomalo onako ljubomorno kad sam vidio kako su dečki napravili, kako su obradili jednu priču, odnosno tako bi trebalo obrađivati događaje iz prošlosti, što znači popularno pisano, ali utemeljeno na činjenicama, utemeljeno na arhivi, utemeljeno na memoarima, ali naravno dramaturški obrađeno onako kako bi bilo što dostupnije široj javnosti. Mi smo evo ovdje, prije što smo počeli sa ovom promocijom, malo smo razgovarali o mogućnostima ove teme, ne samo što ona otvara perspektivu za neke nove nastavke knjige, jer kao što vidite, dakle, i u podnaslovu je usponi pad NDH, dakle, ovo je samo početak. Međutim, ono što sam ja evo rekao i Goranu i Borisu je činjenica da mi se ova tema na bazi ove knjige čini vrlo potentnom za jednu odličnu seriju. Onog tipa kako to sad radi, ne znam, Babylon Berlin ili Senke na Balkanom. Dakle, gdje imamo toliko zanimljivih likova, toliko događaja, toliko obrata, gdje sam siguran da bi iz ove knjige svašta još moglo proizići, ne samo nove knjige, nego i eventualno neka serija. Ja bih evo za početak, pa ću onda možda nekako postaviti ili voditi ovaj razgovor, ali ja bih rekao što je mene najviše oduševilo u ovoj knjizi, odnosno vezano uz ovu knjigu. Naime, ja bih izdvojio ovako možda dvije teme. Pokušavao sam malo razmisliti u prošlosti Hrvatskoj jedan događaj ili, da tako kažemo, nekoliko dana koji su toliko promijenili život generacijama ljudi, koji su toliko utjecali na društvo, ne samo u tom trenutku, nego i nekoliko desetljeća kasnije, a da su se dogodili toliko iznenada i da u principu ne samo što se nije znalo nekoliko mjeseci da bi uopće se ovo moglo dogoditi, nego se doslovno nije znalo par dana. Dakle, ako uzmemo, ne znam, kraj Drugog svjetskog rata, nikoga posebno nije iznenadilo da će komunisti pobijediti, da će ući u Zagreb ili da će ući u Beograd. Ako govorimo o 1991. godini, da će se Jugoslavija raspasti, pa čak i da će biti rata. Mi možemo govoriti da li smo očekivali na ovaj ili na onaj način. Međutim, kad govorimo o 10 dana u travnju, kojeg bi možda malo mogli proširiti u minus i u plus, dakle, recimo negdje tamo od 27. ožujka 1941. pa do recimo 15. 16. travnja 1941. godine, dakle, od potpisivanja Trojnog pakta i puča, a zatim kasnije dolaska Pavelića u Zagreb, vi u stvari doslovno imate situaciju da 26. ožujka nitko nije mogao predvidjeti, ali nitko da je se ovako nešto moglo dogoditi. Druga važna stvar vezana uz to je vezana uz aktere. Ne znam da li se ikad u povijesti dogodilo da preko noći outsideri i anonimci postaju ključne ličnosti, a da ključna ličnost postane anonimac i da završi u potpuno skrajnut u stranu. Dakle, govorim o Anti Paveliću i o Josipu Brozu Titu i s druge strane o Vlatku Mačeku. Dakle, ključna ličnost 15-ak godina hrvatske i jugoslavenske politike. Vlatko Maček od 6. travnja, a onda i od 10. travnja prestaje postojati u hrvatskoj politici. A dvije ličnosti koje su totalno šokirane razvojem događaja,
će doći na pozornicu kao i postaće ključni igrači. Ante Pavelić doista nekoliko dana prije nego što će doći u Zagreb, recimo da ne postoji. Dakle, njegov ustaški pokret ne postoji na način kako to neko danas može zamisliti. On ne zna gdje mu je većina njegovih ustaša, po Italiji, posebno, a u Hrvatskoj gotovo da ne govorim. On je, dakle, iznenađen razvojem događaja, a onda je posebno iznenađen činjenicom da on se vraća u Hrvatsku nakon toliko godina migracije, ne u ilegalu, ne kao nekakav igrač, nego kao poglavnik jedne novo stvorene države. S druge strane, Josip Broz Tito, na čelu jedne ilegalne, malobrojne stranke koja 20 godina proživljava, čiji su članovi proganjani, doista ih je vrlo malo, koji nekako računaju da će se provesti svjetska revolucija i tako dalje, ali ne može ni sanjati u ožujku, pa ni u travnju, ni sanjati ne može kako će izgledati svibanj i lipanj te 41. a kamoli travanj 42. i onda sve ovo što je došlo. Dakle, dvije ličnosti će 10 dana u travnju će ih lansirati da postanu dvije možda najpoznatije ličnosti ili jedne od dvije najpoznatijih ličnosti, neke od dviju najpoznatijih ličnosti 20. stoljeća, a jedan čovjek za kojega su svi očekivali da će doći na čelo države koji je bio logičan, prirodan slijed događaja, on će nestati. I to je ono što po meni čini doista, zašto sam s time započeo, mi danas o nezavisnoj državi Hrvatskoj puno znamo. Neke stvari ne znamo, puno toga i ne znamo. Ključne stvari za razumijevanje onoga što se događalo ipak su nam poznate. Međutim, nekako kada se govori o nezavisnoj državi Hrvatskoj, uvijek je nekakav naglasak na teroru, opravdano, i na kraju, dakle, u cijelom ovom kompleksu Blajburga i svega ostaloga. Nekako se protrči kroz ove prve dane travnja koji su doista šokirali sve, iznenadili sve i koji su odredili kako će se stvari odvijati. Tako da mi je drago što su evo Boris i Goran krenuli upravo sa ovih 10 dana u travnju i nadam se da na tome neće stati. Jer mislim da će ljudima to biti zanimljivo, posebno način na koji je pisana knjiga, pomalo kao da čitate nekav kriminalistički roman, ali je tu, dakle, kao da čitate novine, kao da ste u tom trenutku, dakle, metoda nekakva uživljavanja. Siguran sam da će knjiga biti zanimljiva, siguran sam da će biti informativna, jer nije ovo pisano, kako bi to rekao, amaterski. Pisano je, dakle, doista konzultirajući jako velik broj primarnih izvora, sekundarnih izvora, promišljanjem događaja, uzroka i posljedica, i zato mislim da je knjiga i vrijedna i važna. Ne znam, evo ja bi nakon ovog mog kraćeg uvoda možda bi evo pitao Borisa na početku. Dakle, kako uopće ideja, dakle, da se krene od, dakle, od tih 10 dana, dakle, obično nekako se krene od 10. travnja. Dakle, što si ti vidio u tome ili što ste vidjeli u tome da se, dakle, obradi, dakle, da se krene malo unazad, pa malo unaprijed. Dakle, što vas je to motiviralo da se baš, dakle, fokusirate u samom startu na dakle, ono što je prethodilo cijeloj priči? Izvan na ideju, odnosno koncept 10 dana dao kolega Gavranović. Dakle, fokusiranje na taj kratki odsječak kojeg smo mi proširili na cijeli kontekst bez kojeg je razumijevanje nemoguće. Dakle, od puča u Beogradu i par dana prije njega, pa do 15. travnja, 16. dokad Pavelić ulazi pod okriljem noći u Zagrebu kamionima iz Karlovca i tako dalje. Mi smo zapravo napravili, dakle, mi nismo povjesničari po struci, ni on, ni ja, i mi smo učinili jednu inverziju u odnosu na ono što rade povjesničari. Dakle, povjesničari se bave krupnim slovima, velikim figurama, velikim događajima, dokumentima,
i onim što predstavlja, da tako kažem, temelje povijesnog zbivanja. A mi smo zapravo odlučili jako pročeprkati po onom što piše sitnim slovima. Po fusnotama, po natuknicama, po marginama. Izvukli smo novine iz tog razdoblja, dakle da bi vidjeli ne samo kako mi iz današnje perspektive tumačimo ono što se zbivalo u tom turbulentnom vremenu koje je nalikovalo doista na rulet kad se kuglica vrtila po crvenom i crnom polju ne znajući gdje će na kraju završiti, nego da vidimo i kako su sami akteri tih dana, a to se vidjelo iz novina, iz memoaristike, tumačili ono što im se tih dana zbiva i pokazalo se da tu postoji zapravo jedno preobilje etnografskog memoarističkog materijala koji je silno zanimljiv. Sama arhiva, sami materijali koji stoje u Hrvatskom državnom arhivu su u ogromnoj mjeri netaknuti. Tamo smo obratili pažnju na one detalje koji su bili možda više slikoviti u smislu ljudskih sudbina i tragika nego što su bili povijesno važni. Ništa mi povijesno tu ne možemo otkriti. Recimo, kolega je prekapajući po dosijevu pukovnika Marka Mesića koji je bio odlikovan u tri vojske. U Starojugoslavenskoj, u Ustaškoj pod Staljingradom i na kraju završio kao partizan koji je na željezničkom kolodvoru ostao bez nogu nakon rata sumnjičen za suradnju sa Rusima. Silno slikovita scena je kad on na nekom srpskom bojištu zapravo dočekuje jednog od generala poražene vojske u Rasulu, kojeg on zove na borbu, a general na bijelom konju odlazi i kaže sad si ti general i odlazi pjevajući Adio Mare. To je situacija za jedan film poput Vrdoljakova, Kiklopa recimo, idealno bi se uklopilo, mislim, ili njegove filmove koji prikazuju to razdoblje. Ili recimo, nemoguće odoljeti slikama Ante Pavelića, što je kolega našao u Kriznom također, nešto od onog što je pisano na sitnim slovima, koji par dana prije odlaska u Hrvatsku, u Firenci, na Piazza de Signoria, u jednoj maloj krojačnici, upravo isprobava svoju novu poglavničku uniformu. U tom trenutku, još uvijek ne znajući da će par dana kasnije biti imenovan poglavnikom... Taj dan, 10. travnja. Da. Dakle, da će biti imenovan poglavnikom jer još uvijek je postojala dosta ozbiljna šansa da Maček, ako prihvati njemačku ponudu, prihvati vođenje te države. Ili neodoljiva slika pukovnika Slavka Kvaternika koji kod svog prijatelja Šenoje na tavanu danima u dubokoj ilegali razmišlja šta činiti u tim povijesnim trenucima i kako se othrvati najezd Italijana naspram Jadrana, a zapravo se čuvati koliko toliko je neovisnost prema Njemcima i kako proglasiti državu, a da to sve skupa ipak ima nekakav okvir legitimiteta, dakle u dogovoru sa Mačekom. Mi smo dakle iskopali sve te materijale i ono što je bilo na neki način u drugom planu kao individualne sudbine, kao osobne priče, kao bizarni, slikoviti, filmični, povijesni detalji, materijali iz ondašnjih novina, ubojstva, crna kronika, kinopredstave, kazališne predstave, repertoari. To smo zapravo sve skupa sabili ovdje kao jedan prošireni feljton od nekih 300 kartica, pokušavajući zapravo dati sliku iz konteksta vremena u kojem su je doživljavali akteri. Evo, dao mi u stvari povod, Boris, dakle, Goran, čitajući knjigu, ja nekako sam cijelo vrijeme imao osjećaj kao da u stvari miješa se, dakle, da li je knjiga o događajima ili o ljudima u događajima. Ovdje su spomenute neke ličnosti. Zanimljivo je, dakle, ja sam spomenuo u uvodu tri ključne ličnosti, jedna od koje se puno očekivalo, druge dvije za koje se nije znalo. Međutim, knjiga u stvari vrvi epizodnim ulogama, koje u stvari pitanje jesu li epizodne. Kako ste dakle to postigli da u stvari koliko evo ovo što kaže, dakle, te nekakve ljudske, odnosno sudbine pojedinaca, da u stvari uz pomoći njih gradite nekakav mozaik različitih priča? Pa u stvari, to je zato što smo mi novinari, a ne povjesničari. Kad ste pitali na početku zašto 10 dana u travnju, znači, novinar uvijek počinje od naslova. I onda mu je samo mi jasna priča. Naj je bilo jasno u stvari da mi nećemo raditi povijesnu knjigu, jer ne možemo se natjecati s povjesničarima, nego da ćemo raditi novinarsku reportažu iz tog vremena, koliko je god moguće, praveći se kao da ne znamo što se dogodilo poslije. Ne znam da li ste primijetili, odnosno sigurno ste primijetili, rekli ste da se čita kao thriller,
mi nastojimo cijelo vrijeme pričati stvari onako kako su ih vidjeli ljudi tada. U tom su nam puno pomogle novine. Jedna, recimo, od mana knjige je što ima jako malo žena, ženskih likova. A u stvari, otkud nam ti epizodni likovi? Ti koji se kasnije premeću u prave. Zato što ljudi obično zaboravljaju da je povijest često plod slučajnosti. Da su veliki povijesni događaji često plod slučajnosti. Plod slučajnosti dolazi od različitih aktera koji u toj povijesti sudjeluju. I u stvari, kroz njih se najbolje može iščitati kako su oni vidjeli to, šta su oni mislili, šta su željeli i u stvari kako uopće nisu znali šta će se dogoditi. Mi smo tu naravno u stvari te likove najviše nalazili kroz njihova osobna svjedočanstva. Ljude koji su napisali memoare, napisali različite izvještaje, čiji su dosjeji u državnom arhivu i tako dalje, i tako dalje. Jedan od najvažnijih likova u knjizi, iako on piše u drugim likovima, nam je u stvari Josip Horvat, novinar, publicist, jedan od u stvari najvećih hrvatskih novinara i novinara s ovih prostora, koji je, eto, pomalo zaboravljen. Drugi je jedan od najvažnijih, vi ste rekli najvažniji lik, ali Vlatko Maček je uistinu u stvari punih 80 godina nije nikad valoriziran do kraja. U stvari je prešućivan. Ne namjerno, nego događaji su odnijeli na drugu stranu. I tražeći te detalje, u stvari smo nalazili likove. Naravno, čitajući razne knjige kroz život, onda se čovjek sjeti, aha, Joža Horvat je opisao kako je bježao iz njemačkog kamiona na Črnomercu. To je fantastična epizoda. Josip Horvat je opisao dan u redakciji kada Nijemci ulaze u Zagreb. U zborniku sjećanja na Zagreb Pavle Gregorić opisuje svih 10 dana od tog travnja, od kad je uhapšen do trenutka dolaska Njemaca u Zagreb i kasnije. Ti likovi jednostavno se pronalaze, međusobno oni komuniciraju po različitim memoarima, biografskim dijelima i tako dalje. Ono što dodatno tome daje životnost su novine. Znači, mi smo koristili za ovu knjigu komplet novina iz ožujka i travnja Novosti, Zagrebačkih Novosti i tadašnjeg Jutarnjeg Lista. Gdje smo onda mogli iščitati u stvari kakav je bio život. Znači, smjestiti to u kontekst običnog života. Koliko su koštale namirnice, čega nije bilo, koji filmovi su igrali u kinima, kako su se ljudi zabavljali. Jedan od velikih, recimo, izvora različitih informacija je Miroslav Krleža. Zatim, jedan od najvećih izvora informacije je Bogdan Krizman, koji je napisao serijal knjiga Ante Pavelić i Ustaše. Te likove jednostavno se nalazilo uglavnom na marginama. Mnogi njih su, pogotovo zato što su Ante Pavelić i Josip Broz Tito zadominirali kasnijim povijesnim tumačenjima i tako dalje. Mnoge od tih likova su zaboravljene, njihove uloge su bile ili epizodne ili važne, ali činile su to vrijeme. Nama je u stvari bio cilj napraviti jednu dugačku reportažu o tom periodu. Knez Pavle. Da. Knez Pavle, recimo, potpuno zaboravljeno. Mislim, zanimljivo ovako sad, ja u glavi razmišljam, dakle, knjiga i kao nekva serija, kada bi morao biti po tebi neki lik koji bi onako nosio radnju, a da nije od ovih ključnih, koji ti onako, recimo, jako zanimljiv ispod liku, koji možda nisi ništa znao, nisi možda ni čuo, a da ti onako, recimo, zanimljiv, koji bi mogao biti onako da ispriča priču ili nekakve, ono... Pa, znate kao se me pitanjem, ali možda bi Marko Mesić, zbog toga što je na krajnje neobičan način... Hajde, evo, u tri rečenice, dakle, rekao si, ali dakle, tko je Marko Mesić? Dakle, starojugoslavenski oficir kojega rat zatiče u Srbiji, nakon kapitulacije on prelazi u vojsku Nezavisne države Hrvatske, biva poslan na Staljingrad, gdje, mislim, hrvatski korpus nije išao pretjerano rado, gdje čemu su postojali veliki otpori. Iz Staljingrada se vraća zarobljen, priključuje se partizanima. Tito u Beogradu osobno galami na njega, viče, ne znam da li su se poznavali prije toga. Dakle, on se priključuje partizanskoj vojsci, također biva
istaknut, mislim da je dobio i odličje. I onda do 48. zapravo živi u Zagrebu normalno, a onda se pojavio sukob sa Informbirovom i naravno sumnjiče se svi koji su imali bilo kakve veze s Rusima. I u tom misterioznom spletu okolnosti pukovniku Mesiću na nikada stumačenoj nesreći vlak održe obje noge. Ako bi dakle morao tražiti nekog čovjeka koji nije osobito poznat, a objedinjuje svu dramatiku zbivanja, onda bi to ovako na prvi pogled vjerojatno bio Marko Mesić. Koji je inače rođak predsjednika. To sam mislio da će da spomenuti, dakle, taj... To mi je ovoga zanimljivo, dakle, ne znam koliko ljudi znaju, sjećam se da mi je to Stipe pričao, on je glumio epizodnu ulogu u Ne okreći se sine. Bio je ustaša u tramvaju. Da, onda znam da uvijek ovoga pričao, ne znam koliko je, tako je Stipe rekao, jedan put su dakle u ustaškim uniformama, pa su došli, bila je pauza, došli su gore u neki dućan kupiti hranu pod pauzom i kaže, onda je došla jedna stara gospođa i rekla, o, dečki, jeste se vratili. Zanima još jedna stvar, spomenuo je, dakle, Goran, a i ti si već spomenuo, nama je to povjesničarima, ali ja mislim da to svako može biti interesantno. Dakle, odlazak u arhiv i memoaristika. Koliko ste, evo, to može u stvari biti obojici pitanje, koliko ste zadovoljni, dakle, ljudi misle kod nas, s obzirom na produkciju knjiga, o tom temi da vjerojatno nema, da je uništeno i tako dalje. Koliko ste zadovoljni arhivskom građom i memoaristikom vezanom uz te događaje? Pa, zamislite da odete u Kuvajt 901. ili 2. ili Saudijsku Arabiju i znači prkate po polju, zabodete cijev koja ide u bušotinu i od jedan put vam šikne nafta. Hrvatski državni arhiv, čiji su ljudi jako ljubazni, susretljivi, vrlo profesionalni, bi zapravo pravo vrelo dragocjenosti. Ono što mi pokušavamo napraviti je to da ovom vrstom proširene feljtonistike ili publicistike zapravo trasiramo put za područje, za teme kojima će se baviti istraživači, povjesničari na produbljeniji i ozbiljni način i tako dalje. Ja sam radio i Stevu Krajačića i Krunoslava Draganovića. To su sve jako zanimljive osobe. Kad sam otišao prvi put u arhiv, dakle, i suočio se sa dosijevom Ante Pavelića koji ima preko 2000 stranica, i prešao samo preko svjedočenja iz 46. i 7. dakle, Ante Moškova, Vjekoslava Servacija, njegovih ključnih suradnika. Bogdan Krizman je manje više u svojih 6 knjiga ili 7 izvukao sve što je bilo relevantno, povijesno. Ali ono što je ljudska dimenzija priče, život, ekonomija u Zaprešiću na dvorima, njegov obiteljski život sa Marom i djecom, životne navike, hodanje ujutro, ustajanje, bolesti, šećer, pušio je, ne znam, 60 cigareta koje su se zvale Ustaša i tako da. Suočio sam se s jednim nevjerovatnim obiljem etnografskog materijala, biografskog materijala koji nije bio tematiziran. Ja mislim da takvih materijala našli smo u dosijeu Đure Vranešića, jedne također zanimljive, marginalizirane ličnosti, masu interesantnih svjedočenja, Mirka Puka i tako dalje. Dakle, Hrvatski državni arhiv je mjesto na kojega bi trebale iskoračiti legije što novinara, pisaca, publicista i feljtonista, što povjesničara, kako bi iskopali sve to što postoji. Pričamo još tome kada bi se dodalo, dakle, odlazak u beogradske arhive, gdje sam i osobno radio, dakle, posebno u Vojnom arhivu, ali i u Arhivu Jugoslavije, našlo bi se još dodatno materijala. Goran, dakle, spomenuo si već, a možda evo, ljudi ne znaju u stvari puno o Mačekovim memoarima, pa možda evo samo, i dakle, ja sam siguran da i većina povjesničara nije pročitala, ali dakle, evo, ljudima možda približiti i možda evo, dakle, i neka potencijalni izdavač, dakle, za objaviti Mačekovi. Koliko su Mačekovi memoari bili od koristi? Mačekovi memoari su jedan od, dajmo reći, kostura knjige. Da se vratim na vaše prethodno pitanje, tvoje prethodno pitanje. U stvari, mnoge stvari su objavljene, samo se nalaze u marginama. Recimo, Zbornik sjećanja Zagreb 1941-45. Sa ove, ajmo reći, lijeve komunističke strane, iznosi niz različitih detalja. Kada se to ogoli od ideologije, od nekakvog zaklinjanja u revoluciju i ne znam šta, kada se svede na podatke, na život, na priču, primjerice dnevnik od bankarske službenice koja radi u
ilegalnoj komunističkoj ćeliji, a radi u banci. Njen dnevnik od tih desetak dana, to je život. Znači, puno toga je objavljeno, ali je na marginama. Memoari Vlatka Mačeka objavljeni su 1992. U izdanju HSS-a, Hrvatske seljačke stranke, a oni su pisani u emigraciji, mislim u Washingtonu da su pisani. Također, iznimno je veliki dosije Vlatka Mačeka, kojeg smo također uzeli iz nacionalne, iz državnog arhiva. Preko 1000 stranica. Preko 1000 stranica, međutim, on se više bavi nekim drugim temama, manje ovim periodom. Memoari Vlatka Mačeka su u stvari jedno štivo o hrvatskoj političkoj povijesti, gledano iz njegovog aspekta, praktički od Prvog svjetskog rata do odlaska u emigraciju u Ameriku. To je jedan od kostura knjige. On vrlo detaljno iznosi jednim vrlo lijepim rječnikom, pomalo arhaičnim događaje. Vrlo ih precizno iznosi, vrlo precizno iznosi vlastite sudove. Vrlo jasno govori o situacijama gdje njemu nude Hrvatsku da ju on vodi i razloge zašto on to ne želi prihvatiti. U jednom trenutku čak izražava određenu vrstu kajanja, što to možda, iako je to bilo protivno njegovoj naravi, on je bio istinski demokrat i tako dalje. Nije želio imati državu koju će stvoriti rat. Želio je mirnim putem, bio krenut zapadu. Nije vjerovao da će Njemci pobijediti. Znači, on u jednom trenutku dvoji da li je trebao prihvatiti njemačku ponudu da bude politički vođa tada nekakve kvislinške tvorevine pod okupacijom. I kaže da sam znao da će Rusi i Amerikanci ući u rat. Možda bi, ne kaže to izravno između redaka, kaže možda bih to i prihvatio, jer bi sigurno spriječio pokoljene. Da, to je u stvari jedna dilema o kojoj često se priča. Dakle, on da je prihvatio biti izdajnik, zauvijek bi ostao izdajnik, ali bi spasio desetke tisuća ljudi i vjerojatno ljudi ne bi znali koji je mogao biti gori scenarij, on bi ostao najveći izdajnik u povijesti, ali ovako sad post festum da možemo govoriti. Evo za kraj pa ćemo onda vidjeti ako ima nekakvih pitanja, ako ne mi ćemo nastaviti. Jedno možda ovako malo neobično pitanje svakome od vas. S obzirom da je, dakle, toliko ljudima, možda ne možemo objasniti koliko je to turbulentno vrijeme, koliko puno neočekivanih obrata. Recimo da si ti Tito u glavi tvojoj, šta se događa tih prvih 10 dana travnja, što je u tvojoj glavi ono kad si sam sa sobom, o čemu Tito razmišlja, ono šta se njemu vrti? Pa kao što kaže Martins u predgovor svoje knjige o Ivi Andriću, koja je redavno izdana i kod nas, do najboljih detalja dođete obično onda kad je knjiga već gotova. Tito, dakle, od 27. ožujka... Pardon, ti ćeš biti Pavelić ovoga, okay. Dakle, pa da sam... 27. ožujka utamnijem. Se događa puč koji iznenađuje sve žive, uključujući vjerojatno veliki dio generalštaba. 28. dolazi delegacija, dolazi kurirka iz Beograda i pita druga Tito šta da radimo, kakvu poruku da im odnesemo. On kaže, ne morate vi slati nikakvu poruku, idem ja tamo. On sjeda na avion, njegova Herta je u tom trenutku već u 8. mjesecu trudnoće i mali Mišu tek očekuje porod. On sjeda na avion, mislim da je bio neki Douglas ili američki, i odlazi u Beograd. Skoro se srušio taj avion, da bilo je problema. Umalo se srušio, zapravo ne znam točno šta mu se dogodilo. Dakle, to je u sabranim dijelima. 10. travnja iz Slovenije na biciklima kreću Miha Marinko, jedna delegacija Slovenaca koja očekuje da će uskoro Rusi izbiti na granice Srbije na istoku, da će brzo ući, da će rat biti svršen. Dolaze do Kupe i sa Kupe ih vraća ustaška patrola koja je već formirana na Kupi. Dakle, ima kod detalja cijelo obilje podataka kako su oni razmišljali u to doba. Dakle, negdje iza 10. travnja i Tito, i Đilas, i Masliša, i veliki, najveći dio partije je očekivao da će Rusi za najkasnije 3 mjeseca biti u Srbiji.
a onda da će preći preko Jugoslavije. Dakle, Tito, a to piše Dedijer, dugo forsirao obranu Užica, računajući da će Užička republika služiti kao mostobran za prodor Crvene armije. Samo tempo svjedoči da je na jednom sastanku u Beogradu u to doba Tito imao ipak rezerviraniji stav da bi to moglo potrajati... Dobro, ali u travnju smo. Malo duže. U travnju smo, dakle, misliš da, dakle, šta, ima li Tito u tom trenutku po tebi uopće viziju kako bi to u travnju moglo izgledati sve skupa? Ja mislim da Tito u tom trenutku ima jednim dijelom viziju. On sasvim sigurno želi otpor. Oni šalju jednu delegaciju u zapovjedništvo Zagrebačke vojne komande. Oni traže oružje, toj želji ne biva udovoljeno. Goran će reći, zaboravio sam imena delegata koji su išli, mislim da je Pavle Gregorić. Pavle Gregorić. U trenutku kad on odlazi u Srbiju, dakle, on nema nijednog momenta dvojbu oko toga da treba pružiti otpor. Sa jugoslavenskom vojskom, sa četnicima, što je bila zapravo sugestija, odnosno naredba Moskve, ili bez njih, ako tako okolnosti. Dakle, on je u svakom trenutku bio siguran da ide u vojni otpor. Ono čim se ja trenutno bavim je njegova privatna situacija, kad će biti plod jedne od drugih knjiga. Dakle, on je u tom trenutku čovjek koji čeka rođenje svog drugog djeteta. Prvi je sin Žarko već u popravnim domovima u Rusiji, ima vrlo problematičnu sudbinu i tako dalje. Dakle, on se tek oženio sa Hertom. Herta kupila kuću na Stenjevcu, njena majka je pozajmila novac. On u svojoj imovinskoj kartici nema ni cvonjka. Dakle, on ima svoj briljantni, odnosno prsten sa opalom na ruci, nema ništa drugo. Ali u svakom trenutku je taj čovjek spreman na to da ga očekuje borba i da u toj borbi je on spreman izginuti. Dakle, često se posebno u Srbiji zadnjih 30 godina spominje to da je on žrtvovao Srbe, da ih je gurnuo u otpor Njemcima i tako dalje, ali se pritom smeće činjenica da je on u istom trenutku stavio na kocku i svoj život, i život svoje žene, i život svog tek nerođenog sina. Dakle, njegova žena je završila tu na 100 metara u zatvoru gdje je prerezala žile Herta Hasi. Bila je tamo sve dok nije oslobođena u razmjeni zarobljenika. Dakle, ako ikakvu ideju Tito ima u tom trenutku, a on tu ideju ima barem od 28. nadalje, onda to je ideja borbe. Dakle, u Firenci si u ožujku 1941. godine, lijepa vila, Mara doma, sin i kćer. Što se Anti Paveliću vrti u glavi onog trenutka kad se dogodi puč i onda u sljedećih par dana? Hoću li uspjeti s obzirom da sam se sve dogovorio s Dučeom, sve sam se dogovorio s Mussolinijem, to niko od mojih najbližih suradnika, osim možda supruge, ne zna. A sada više Talijani koji su u Grčkoj doživjeli poraz i zbog čega u stvari Njemci moraju intervenirati u Grčkoj, pa onda moraju riješiti Jugoslaviju. Sada Njemci vode glavnu riječ. Ja tamo imam samo tog Branka Benzona koji mi je prešao od Slavka Mačeka. Ne mogu mu baš ni pretjerano vjerovati. On se više brine o tome da sebi osigura društvo lijepih dama i luksuzne neke zabave. Ne znam u stvari šta Slavko Kvaternik radi u Hrvatskoj. Ne znam ni njegove planove. Svi moji vojnici su raspršeni svugdje po Italiji, ne mogu ih okupiti, ne dozvoljavaju mi da ih okupim. Ja jedino mogu izigravati osobu koja sve zna, sve je dogovorila, siguran sam u to i ne pokazivati nervozu. A u stvari, do trenutka dok ne dođem u Banske dvore, nisam siguran da ću biti poglavnik, iako sam proglašen. I to mi je zanimljivo, dakle, samo pod pitanje za kraj. Kako se osjećaš 10. travnja kad ti kažu da je proglašena NDH, a ti u Firenci? Znači, žena Mare je poludila. Proglašena je NDH, čuje se na radiju, mi ništa o tome ne znamo. Dolaze nam nepotvrđene vijesti. Tek kada talijanski radio počinje prenosi proglašenje NDH Slavka Kvaternika i kada čujem da je ona proglašena u moje ime, malo mi je laknulo. Barem pred mojim najbližim suradnicima, Didom i ostalima, koji ne znaju za moje dogovore sa Mussolinijem ili barem ne znaju većinu toga. Prije toga su, znači, mi dolazili njemački poklisari, ali nisu baš bili
nisu baš bili decidirani i jasni da li sam ja taj. Malo mi je laknulo, ali još uvijek nisam siguran. Ne znam šta će reći Njemci, ne znam šta će reći Vlatko Maček. Siguran sam ako Vlatko Maček pristane da moja emigracija se nastavlja ili sam drugorazredni politički igrač. Moram glumiti hladnokrvnost, moram glumiti da sam gospodar situacije, a nisam. Odlično. Evo, dakle, ovo bi trebalo od negdje do 45, dakle imamo nekih 10 minuta, pa imali možda ovdje, evo, od prisutnih neko pitanje kratko, pa da odgovor bude možda mrvicu duži. Evo, izvolite. Evo, ja ću samo ponoviti zbog ovo. Dakle, pitanje je koji je događaj točno presudio ili otvorio stvaranje nezavisne države Hrvatske. Dakle, dramaturški gledano, što bi to bilo kad bi morali procijeniti? Dramaturški gledano, to je trenutak kada njemački poklisar Wesselmeier dolazi Vlatku Mačeku. Još nije počeo rat, 3. ili 4. travnja je. Nagovara ga da izdvoji Hrvatsku od Jugoslavije i da preuzme vlast. Vlatko Maček to odbija, on mu predaje napunjeni pištolj. Je bi ti možda, Borise, neki drugi trenutak prije? Ja mislim da je to, dakle, netom tih dana se mađarski premijer koji je držao do starog poimanja časti, par dana poslije, ubio, zato što je Jugoslavija jamčio nepovredivost teritorija. Dakle, da njemačke trupe neće preći preko Mađarske. On je također dobio napunjeni pištolj, shvatio je poruku i ustrijelio se. Mm-hmm. To je jedno poimanje austro-ugarsko zapravo, mm-hmm. i Wehrmachtovo poimanje časti koje nije bilo nacističko i koje, dakle, očito je bila jasna poruka. Mm-hmm. Ok. Imamo još pitanje, možda koje? Ako nema, imamo još, evo, ja bi možda onda za kraj možemo, dakle, ovo je prvih 10 dana travnja, odnosno prvi dani nezavisne države Hrvatske. Knjiga je, rekli smo, potentna da iz nje nastane štošta, pa ja vjerujem da je potentna i da nastane nastavak knjige. Ako bi išao, a sigurno sam da će ići, što bi bio možda sljedeći korak, koji bi bila sljedeća knjiga onda? Logično je 8 dana u svibnju, znači to je drugih, to je, ako je uspon i pad, to je pad. Logično je da, i naravno to su sljedeći ključni trenutak za Hrvatsku, odnosno i za Jugoslaviju, tadašnju Jugoslaviju. Logično je da je to 8 dana u svibnju 45. naravno. Borise, kad kažemo, dakle, evo, ako bi ovo bio nastavak, jesi možda već na temelju onoga što si do sad čitao, ne samo za ovu knjigu, nego generalno, ali i radeći u arhivi, dakle, jesi li vidio, dakle, je li ovo blago koje si spomenuo, dakle, je li se odnosi i na taj, odnosi li se i na taj nastavak, dakle, hoće li biti dosta materijala? U arhivskom smislu nemam dovoljno uvida u ovom trenutku i nisam sasvim siguran, ali znam da je ono što je prethodilo, što je bilo u međurazdoblju, a također je pisano sitnim slovima u fusnotama i u novinama, a potrudit ćemo se silno da dođemo i do hrvatskog naroda i do spremnosti iz tih dana, da ćemo pokušati naći sličan tip materijala. Ono što je meni iznenadilo jesu neke stvari koje nisu bile jako vidljive ili nisu bile u prvom planu. Sudbina krležne žene Bele. Krleža je, dakle, na samom početku NDH bio uhapšen. Mislim da je i Bela bila na jedan dan privedena, Dejan Dubajić i neki drugi glumci HNK nije radila neko vrijeme. Ali onda tokom cijele NDH zapravo bila glavna zvijezda u hrvatskom teatru i tokom rata, to je doduše pisao već Lasić, ali važi, možemo to opet izvući. Velika slova. Dakle, nije objavljena konsekventno ni jedna negativna kritika njenih glumačkih rola i zadnja njena kazališna uloga je bila negdje u ožujku 40, 45.
Čiliga svjedoči u svojim memoarima da je kad je došao 42. u spremnost, ono što ga je, ili 43. ono što ga je zapanilo je bila izrazita anglofilska klima u tom listu koji je bio ustaški. Se već onda zapravo probila svijest da će Angloamerikanci i Rusi dobiti taj rat, a Hrvatska se svim silama htjela okrenuti prema zapadnim saveznicima i na taj način izbjeći ovu sudbinu koja je kasnije čekala. Dakle, ove priče, Simu Dubajić je objavio zanimljive memoare, jedinstvene u tom žanru iz tog razdoblja 45. i oni bi, njihovi dijelovi bi svakako trebali naći mjesta u toj knjizi u onom kontekstu zapravo šta se zbivalo u tim prvim danima poraća. Vidjećemo, znaš šta, kod ovih stvari iz arhiva je zanimljivo što vi od ovih ličnosti koje su zaboravljene, Đure Vranešića, Marka Mesića, Mirka Puka, Josipa Horvata. Horvat je isto bio 42. negdje odlikovan, premda je bio liberal, ne znam da li bio i mason. Dakle, navodite u tim arhivama na puno zanimljivih detalja koji su nepoznati. Morat ćemo pročeprkat da vidimo šta je sa tih 1000 stranica Mačekovih memoara. U optužnici protiv Slavka Kvaternika puno je veća zapravo težina pridana Mačeku nego samom Kvaterniku, koji očito nije bio shvaćan previše ozbiljno, ali zapravo su Titovi ljudi shvaćali da je zapravo gro političke energije hrvatskog naroda orijentiran prema HSS-u i htjeli su zapravo spriječiti tu. Ima cijeli niz ovih detalja koji su zadnjih godina došli u fokus oko spašavanja djece sa Kozare, oko Dijane Budisavljević, Stepinca. Vidjet ćemo šta nam sve arhivi nude. Da, evo, mislim, ja bih rekao možda za kraj ono što je posebno važno, što su obojica u stvari spomenuli, nekako uvijek historiografija gleda i velike događaje i velike ličnosti, ali ono što je posebno problem u hrvatskom društvu zadnjih, mislim, 30 godina na jedan način, a prethodnih 45 godina na drugi način je ta crno-bijela tematika bez nijansi. Ovdje mi je drago što ste i kroz ovu knjigu, a mislim da će evo i nastavak biti u tom smislu, dakle, upravo su te nijanse. Dakle, da ne možemo niti, dakle, na primjeru Bele Krleže, na primjeru Đure Vranešića, na primjeru, ne znam, čitavog niza ličnosti koji lutaju, koji nisu, dakle, decidirano je sad sam ovo ili sam ono, dakle, gdje se ono doslovno mijenjaju strane, mijenjaju se pogledi i tako dalje. I to je ono što nam nedostaje. Dakle, nedostaje nam u hrvatskom društvu upravo za dijalog najvažnije. Dakle, to je da ono prestanemo gledati stvari ono crno-bijelo i da je ili si zločinac ili si heroj. Dakle, bilo da govorimo o velikim ličnostima ili da govorimo o ovim, nazovimo ih epizodnim, ali evo, to je također, mislim da ste to postigli ovime što ste dali novinarski štih cijeloj priči, da ste u stvari, ja recimo kada sam radio seriju o NDH sam primijetio upravo to, koliko stvari mi o nekim temama ne znamo. Dakle, znamo o Jasenovcu, znamo o funkcioniranju ustaške vojnice, ali kako izgleda svakodnevni život? Ali ja recimo, obitelj Velebit je živjela tu u Zagrebu na Srebrnjaku, istovremeno je Vlatko Velebit bio vodeći Titov diplomat. Ili to, ali mislim ono čitav niz. Dakle, ono, kako je svakodnevica izgledala? Dakle, šta su ljudi tih dana? Kako je izgledao nogomet tih dana u ligi? Dakle, hoću reći, čitav niz. Ivo Robić ima vrlo zanimljiv, recimo, dosije Ive Robića kojega nismo koristili u ovoj knjizi. Može biti vrlo zanimljiv. Ili pjevač koji se zvao, podsjeti me, nije Kunc. Andrija Kunc, Andrija Kunc. Znači, u to vrijeme je recimo najpoznatiji pjevač Andrija Kunc, koji pjeva šlagere na Zagrebačkom radiju, a Ivo Robić se pokušava probiti, ali nikako ne može jer je ovaj puno jači od njega. Pa Lovro Matarčić koji dola... Memoaristika 45. Mislim, čak i obilnija nego ovo, zato što su ti dosjeji sačuvaniji iz tog perioda. Oni dosije iz doba, ajmo reći, NDH ili Kraljevine Jugoslavije, nema ih toliko. A mislim, svaki, puno ljudi je pisalo memoare, osobito ovi tada pobjedničke strane i tako dalje. Tako da ima tu puno materijala. Puno će teže biti naći materijale o običnom životu, ali opet, evo, Josip Horvat piše dnevnik 43. 45. A i uvijek je tu Joža Manolić da kaže nešto kako da životu, da. Ali ako mogu reći, dakle, memoaristika iz tog doba je izvanredno visoke razine. Bez obzira da li vi čitate Slavka Kvaternika. Vi vidite jedan vrlo otmjen književni stil. Kako bi rekao, za jednog časnika, zapravo iznimno književno nadaren, vrlo plastičan, jako reljefan.
Sam Pavelić piše, ja sam čitao njegove knjige i druge, poput Strahota, zabluda, on je pisao bolje od Tuđmana, on je kao pisac dva koplja jači od predsjednika. Joža Horvat, Josip Horvat je jedan od najjačih likova u tradiciji hrvatske pismenosti prošlog stoljeća, sasvim sigurno o Krleži, naravno da i ne govorimo. Vlatko Velebit, obje njegove knjige. Dakle, tu je jedno obilje materijala iz kojeg smo se mi potrudili izvući srž, ono što je zanimljivo, relevantno, plastično i vjerujem da u tom smislu nećemo imati problema ni sa nastavcima. Evo, što se mene tiče, uspjeli ste u tome što ste planirali. Želim vam puno sreće i sa ovom knjigom, ali i s ovim knjigama koje dolaze. Hvala svima evo što su ovdje došli u ovim uvjetima. Nadam se da sljedeća knjiga, kad bude da će biti prepuna dvorana ova ili neka druga ili neke druge, hvala svima na pažnji. I sada je puna, samo ograničen broj. Epidemiološki puna. Evo, taman smo nekako, je naš termin došao kraju. Još ćemo se, ovi koji su ovdje, možemo se podružiti. Evo, autori mogu ovoga i još ovako malo prodiskutirati. Mogu, vjerujem, i potpisati knjige ko hoće kupiti. Hvala svima i vidimo se na promociji druge knjige. Hvala.